Mene je predsjednik naučio kako da odmah pogodim, je li tako? Da, on je... Jel, imamo ovdje kartu, jel imamo ovo karta se, Srbije, zamolim samo nekog da mi dobaci ovdje. Šalio se Amidžić da ne zna ne, točno majke, sa, gde sa, koje, šta je u Banatu, šta je u... Zbuni se gde je Banat, gde je Bačka u brzini. Ja se zbunim. Ja sam napravio ovako po sredini, odvojivši severno Bački malo više. E, evo imam i kartu, stranu. Samo da to potvrdim. Jel imamo olovku? Pa ne bilo še bez ja olovke sam, da ne znači ništa. Ja sam u Bane, nije problem. Pa nemoj ću teći. Mogu ja tu olovku? Jel imamo, evo, može ovom, evo ovom. Može, imamo može. I onaj marker neki. Ja sam pa mu kao pokazao, pravo. Samo rekao sam uzmi ovako. Ovdje slobodno ti je južni Banat, ovdje je srednji Banat, ovdje je severni Banat. Dakle, ovdje severno Bački, zapadno Bački, sve ovo južno Bački, on je najveći, i ovo ovdje sremski. Samo podelite po ovoj uzdužnoj osi sve, istočno ili desno je Banat, samo je južni, srednji i severni.